Druga tema je bila, i evo vrlo ću kratko prije mogućih pitanja, dakle poljoprivreda, apsolutno gledamo sa zebnjom ovo što najavljuje Ursula von der Leyen i Europska komisija, Europska unija, iz ponovno aspekta pod navodnicima zelenih politika, mislim da smo svi za očuvanje planeta i zdrav planet, zdrav ambijent, zdrav okoliš. Međutim, pod tom politikom provoditi gašenje poljoprivrede pod izlikama enormnih emisija metana i ostalih stakleničkih plinova je jednostavno nedopustivo. Bojim se da sad dobijaju puni smisao u Hrvatskoj oni pokazatelji koji govore o godinama degradacije i urušavanja hrvatske poljoprivrede, iskazane kroz smanjivanje stočnog fonda, količina proizvedenog mlijeka, mesa i ostalih prerađevina. I apsolutno, dakle, govorimo o kontekstu da je svaka godina rekordna godina po pitanju tih proizvodnja u negativnom smislu. I jasno nam je da, nakon što je aktualna hrvatska vlada jako pridonijela gašenju Slavonije i iseljavanju hrvatskog naroda iz ruralnih prostora, podsjećam ponovno na one Eurostatove podatke o najgorim regijama od 406 regija Europske unije, gdje prvo mjesto, nažalost, zauzima Vukovarsko-srijemska županija s gubitkom od 2,5% stanovnika, drugo mjesto sa još dvije regije dijeli Požeško-slavonska sa 1,7% gubitka godišnjeg stanovnika. Puni smisao dobivaju te politike sad kad vidimo što priča Ursula von der Leyen, što pričaju evropski pučani, dominantne evropske politike, što pričaju globalisti, što pričaju zeleni, i jasno je da je Andrej Plenković ekspozitura, odnosno čovjek koji provodi te politike ovdje u Hrvatskoj. Nek hrvatski narod ne bude naivan, utišali su se sada i pučani u Europi, Andrej Plenković, pa vidimo da ministrica obilazi hrvatska sela, jednako kao premijeri pričaju o pustim milijunima i milijardama koje su upumpali u hrvatskog seljaka i hrvatsko selo. Međutim, brojke su neoborive. Mi smo izgubili preko pola miliona stanovnika u 12 godina. Eurostat je neumoljiv, dakle, nemojte vjerovati ovim sada utišanim programima zatiranja hrvatskog sela samo zbog predstojećih EU i parlamentarnih izbora. Agenda je vrlo opaka, vrlo loša i ne nosi Hrvatskoj ništa dobro u budućnosti. Hvala lijepo.